Plakat slikom muškarca u poluprofilu s polucilindrom, visokim uškrobljenim ovratnikom i brkovima, Mihajlo Arsovski dizajnirao je 1976. za teatar ITD. Na svjetloj podlozi plakata dominira tamni lik mekih kontura s dvostrukim licem. Uz sam rub je vrlo mali crveni logotip teatra. U to vrijeme Arsovski je bio kućni dizajner toga zagrebačkog kazališta, s već bogatim opusom oblikovanih knjiga, časopisa i plakata za sva važnija tadašnja kulturna zbivanja. Mihajlo Arsovski rođen je 1937. u Skoplju. Studirao je arhitekturu i povijest umjetnosti na Zagrebačkom sveučilištu. Vrijeme u kojem je počeo raditi kao dizajner bilo je obilježeno živom kulturnom scenom te kreativnom slobodom. Teatar ITD smješten je u nekadašnjem talijanskom paviljonu Zagrebačkog zbora iz 30. godina 20. stoljeća. Nakon što se ta ugledna sajamska smotra 1956. preselila na Zagrebački velesajam, cijeli je prostor zbora s izložbenim paviljonima moderne arhitekture nastavio život kao studentski kulturni centar. Talijanski paviljon 1964. postaje zgrada komorne pozornice studentskog centra. Dvije godine poslije mijenja ime u teatar ITD. Susjedni paviljoni postaju galerija SC-a i multimedijalni centar, a u tom sklopu bio je i grafički servis, gdje su se tehnikom sitotiska izrađivali plakati za brojne kulturne institucije i tada vrlo aktivan studentski centar. Prvi plakati koje Arsovski radi za komornu pozornicu studentskog centra sredinom 60-ih naglašeno su minimalistički i vodoravnog formata. Koristeći se samo tipografijom, dvijema bojama te linijom koja uokviruje i podcrtava tekst, postiže iznenađujuću raznovrsnost. Slijedi serija crno-bijelih tipografskih plakata, na kojima od riječi gradi slike. Vrste tipografija ovdje se umnažaju, kao i različite veličine slova. Velikim povećanjem pojedinih slova, njihovim izokretanjem ili premještanjem, stvara inovativna i duhovita rješenja. Osim plakata, Arsovski je za ITD dizajnirao razglednice, ulaznice, programske knjižice, kalendare te interijer, ostvarivši jedan od prvih i najljepših primjera totalnog dizajna u našoj sredini. Modernistički ambijent predvorja teatra, mjesto okupljanja i druženja, Arsovski oblikuje koristeći se svojim prepoznatljivim vizualnim jezikom. S jedne je strane oblikovao šank, smjestivši iznad njega logotip teatra i visoki lik muškarca s polucilindrom. Njegov umanjeni obris u plavoj, crvenoj i zelenoj varijanti ukrašava prednju plohu šanka. S druge strane radi galeriju 4SL. Galerija je zapravo bila dio zida s okvirima predviđenima za 4 eksponata i naslovom izložbe iznad. Na naslovnoj ploči i danas stoji glava muškarca s polucilindrom. Program teatra ITD, kao i onodobna kulturno-umjetnička scena, bio je otvoren za eksperimentalne i avangardne tendencije. Na repertoaru su bila djela engleske i američke književnosti, te filozofije egzistencijalizma, kao i djela novog naraštaja hrvatskih autora, predstavnika novih pojava u svjetskom kazalištu. U naslovu teatra ITD Arsovski slovo I zamjenjuje znakom end, što je odražavalo upravo te utjecaje i isticalo smjer kojim je teatar želio ići, u kazališnom te bogatom glazbenom i likovnom programu.
Zanimljivi čovječuljak pojavljuje se od 70. godina nadalje u različitim varijacijama na većini materijala koje dizajnira za teatar itd. kao svojevrsni zaštitni znak. Arsovski ga je zapravo posvojio s jedne francuske gravure s ilustracijom krojačkog modela. Poslije mu pridružuje i ženski lik, za koji je predložak pronašao u monografiji britanskog ilustratora s kraja 19. stoljeća, Aubreya Beardsleya. Korištenje citata, ilustracija i fotografija, kolažiranje i eksperiment uklapaju se u estetiku Arsovskog i njegov dizajn uvijek suptilno odgovara sadržaju kojemu je namijenjen. On računa sa znatiželjnim i obrazovanim promatračem, poziva ga na dijalog, na igru, nudi mu odgovore i tumačenja, ali traži i njegov angažman. Plakat za teatar itd. ima sve elemente karakteristične za dizajnerski vokabular Mihajla Arsovskog. Redukcija boja, korištenje posvojenih i uvećanih ilustracija, duhovita igra s dupliranjem lica, likovno tretiranje slova. Zaokruženi opus Mihajla Arsovskog u cjelovito osmišljenom dizajnu za teatar itd. s kraja 60. i početkom 70. godina 20. stoljeća doživio je svoj vrhunac.